Gotovo 24 sata trebalo je Kruni i Mariju da prijeđu 81 km gurajući automobil. Trud i muka su se isplatili. Postavljen je novi svjetski rekord. Sad ti je na kraju u principu još nisi ni svjestan, toliko si umoran, toliko si iscrpljen da ti je pod navodnicima svejedno za sve, ali ja mislim sutra kad se zbudimo da ćemo tek biti svjesni da je to. Osjećaj je fenomenalan, najbolji si na svijetu, to smo trenirali. Jednostavno samo po sebi kažemo ludi osjećaj. Pravila za rušenje Guinnessovog rekorda vrlo su rigorozna. Odobrenje se čeka 3 do 4 mjeseca. Prilike za varanje ili lažne rezultate nema. Prisutni su suci, javni bilježnik, odvjetnik, svjedoci, videozapis. Kao nagrada dobiva se certifikat. Guinnessov svjetski rekord u guranju automobila do danas su držali Kanađani. Iznosio je 71 km. Za rušenje rekorda Mario i Kruno pripremali su se godinu dana. U 7 sati ujutro cilj se činio miljama daleko. Iako su do tada nakon 13 sati guranja automobila Kruno i Mario prešli čak 50 km, umor je učinio svoje. Bolovi u leđima, nogama, jutarnja kriza. Ovaj im je pothvat bio izazov, ali i... Moja velika greška. Naučili smo stazu, sve moguće pore, rekao sam one za mrceću Jarom, više nikad ne budem dolazio ovdje, jer muka mi je. Uz sve te gobe, odustajanje im nije bilo ni na kraj pameti. Jarun 11 sati poslije. Smijeh, uspjeh, zadovoljstvo.